Podravska periska. Čuvarica kulture i umjetnosti. Poštovani slušatelji, lijepo vas pozdravljam na početku ovotjedne emisije Podravska periska u programu Podravskog radija. Emisija u nastavku bit će in memoriam minute posvećene do predsjedniku udruge Kloštranska paleta iz kloštra Podravskog Ivanu Kančal koji nas je nedavno napustio. O njegovom slikarskom putu govorit će moj gost, dugogodišnji tajnik udruge Kloštranska paleta Mato Zeman, kojeg za početak evo lijepo pozdravljam i želim mu dobrodošlicu u emisiju. Dobar dan. Evo na početku idemo predstaviti prerano preminulog Ivana Kančal. Ivan Kančal je rođen 60. godine, znači nepune 60 godina života. Najbolje godine za jednog slikara kad čovjek potpuno savlada tehniku slikanja, a motivi mu dolaze već sami. On je vrlo rano počeo slikati, kao što je to kod nas običaj. Već u osnovnoj školi je pokazivao sklonost slikanju i nastavnik likovnog odgoja ga je u tom smjeru usmjeravao. Nakon osnovne škole nastavio je slikati više za sebe, za okolinu, prijatelje, rodbinu i tu možemo govoriti u slikarskom smislu o nekakve njegove tri faze slikanja. Prvo bi spomenuo to prvo vrijeme nakon škole kad je bio kod kuće, kad je radio kao građevinski radnik i kasnije u Pijani, u kloštru i tu gdje je on radio više motive zavičaja, pogotovo onih prizora kojih više nema, koji su ne tako davno nestali iz naših terena. Posebno je radio slike ljudi, često u neke s elementima karikature. To u to vrijeme se služio prvenstveno olovkom, tušem i slikarskim ugljenom. To je njegova prva, ja bih rekao, faza, koliko ga ja znam, nisam nekakvi stručnjak za to, ali to negdje do 2002. godine kad je osnovana Kloštranska paleta, to je bio pretežna tehnika njegovog rada. 2002. smo ga nagovarali da se uključi u paletu, malo je bio, nečkao se, ali je došao na osnivačku skupštinu u travnju 2002. i od tada je on stalno član i to vrlo aktivni član Kloštranske palete. Nije bez razloga cijelo to vrijeme, pa skoro cijelo vrijeme, ne baš, ali dugi niz godina bio dopredsjednik udruge. Prvo vrijeme je u okviru palete bio aktivan na adaptaciji današnje galerije. Tu je dao veliki doprinos, a kasnije u radu udruge za redovne izložbe ili izvanredne nekakve izložbe, za koloniju godišnju koja se od 2004. svake godine organizira. I tu je on bio vrlo aktivan, inicijativan, pouzdan u radu. Tom 2002. godinom i nekakvom aktivacijom njegovom u okviru Kloštranske palete, on počinje sve više slikati suhim pastelom. Izgleda da je to bio nastavak onoga rada s slikarskim ugljenom, jer je pastel slična tehnika slikarskom ugljenu. Tu je radio uglavnom uobičajene motive, pogotovo moramo posebno naglasiti da je on i dalje slikao ljude više nego drugi slikari. Obično samouki slikari više slikaju prirodu, mrtvu prirodu, cvijeće i to su nekakvi motivi. Ljudi nisu toliko, ne dolaze u obzir. Međutim, kod njega su upravo ljudi i životinje bili prvi motiv. Gotovo da nema
njegove slike iz tog perioda kad je radio suhim pastelom, da nema na sliki ljudi, i to u svakodnevnim poslovima, i to posebno mora se naglasiti u poslovima koji više se ne rade. To je recimo kao što je lužđenje kukuruze, kao što su gorični poslovi, ili jednostavno ljudi koji zaprešnim kolima idu na polje ili u gorice. U tom radu suhim pastelom on se stvarno usavršio. Ja mislim ovako laički rečeno da njegov rad je tu stvarno dosegao vrhunac u tehničkom smislu. Slike su mu bile odlične, ali je negdje tam oko 2011. godine, barem po onom kako vidimo da je davao slike za izložbe u ove kloštranske, koje su bile 2-3 puta godišnje, on je prešao na rad uljanim bojama na platnu. Njegov je tu pritom bio, njegovo objašnjenje je bilo da pastel i papir nisu postojane materije, da je uljana boja na platnu puno trajnija i bolje izgleda. Tako, znači tam negdje od 2010. 2011. on se gotovo isključivo je posvetio se radu uljanim bojama na platnu. Opet su mu motivi bili isti, slični. Znači svakodnevnica, ljudi, životinje, običaji. Naiva nije njega posebno zanimala, nikad nije radio na staklu, a i motivi su mu, imaju zajedničkog nešto s naivnom slikarstvom, međutim sasvim na drugi način su obrađeni. Više je to teži nekom realizmom, poetskom realizmu, stvarne situacije obrađene na njegov način. Tu velim, posebno se treba naglasiti da je njegove motivi uvijek sadržavaju ljude u svakodnevnim poslovima. U zadnjih nekoliko godina radi velike formate slika po više od 1 metar na tvrdoj podlozi na daski, opet uljanim bojama na staklu. Znači, njegov rad unutar palete, to je za te dvije izložbe koje su bile redovne, proljetna negdje za Bedenik ili kasnije za Dane općine, i božićna redovna izložba, je uvijek na njima sudjelovao. Drugi vid njegovog slikarskog rada su kolonije na koje je obavezno odlazio, pogotovo one koje su bile u humanitarne svrhe. Uvijek je pitao a kaj budu sa slikama, i na te humanitarne kolonije se obavezno odazivao, i to u cijelom ovom području sjeverozapadne Hrvatske, od Varaždina do Virovitice, ne znam, Bjelovara i tu. Na tim kolonijama ga ljudi posebno pamte kao vedru osobu, kao čovjeka koji je, za kojega je slikarstvo bilo zabava, igra. I on je često davao savjete ljudima, mladim slikarima, da rade onako kako osjećaju, da je slikarstvo u stvari intuitivna tehnika i umjetnost, da treba prepustiti se osjećajima i raditi sliku kao igru. To bi uglavnom mogli reći o njemu kao slikaru. Velim, druga je sasvim tehnika, odnosno druga je tema njegov rad unutar udruge, gdje smo uvijek mogli se osloniti na njega, gdje je pokazivao inicijativu, pomagao u svim
poslovima koji stoje pred udrugom, a znamo kako to ide, obično se ljudi makivaju takvih obaveza, međutim on je uvijek samoinicijativno i pouzdano odradio ono što smo se dogovorili. Moramo spomenuti da je bio i hrvatski branitelj, bio je jedno vrijeme u istočnoj Slavoniji. Još jedan put napominjem njegovu veliku obavezu i posao, njegov angažman oko adaptacije jedne privatne kuće gdje smo dvije prostorije adaptirali u jednu malu galeriju. To je trebalo sve odraditi našim radom. On je tu uvijek i više nego je mogao dao svoj veliki doprinos. To bi ukratko bilo ono što ja sa nekakvog aspekta njegovog suradnika sve ovo vrijeme a slikarskog, u slikarskom smislu nisam stručnjak, ali velim ono što sam primijetio u njegovom radu, uvijek je slušao savjete starih, a mlađima je davao savjete ono što je on znao. To bi donekle bilo ono što bi ja o njemu mogao reći. Evo sad je to tek nekoliko dana otkako nas je napustio, ja bih ovu priliku iskoristio da izrazim sućut njegovim najbližima, mami i bratu u prvom redu. Evo ja se vama, gospodine Zeman, zahvaljujem što ste pristali biti mojim današnjim gostom i što ste nam predstavili Ivana Kančala koji nas je napustio. Sve ove riječi koje ste iznijeli zapravo potvrđuju ono o čemu sam i čula i čitala, da je bio velik čovjek u prvom redu. Da. Hvala vam još jednom i lijepi vam pozdrav. Pozdrav, doviđenja, bok. A vama, poštovani slušatelji, hvala na pažnji u ovotjednoj emisiji. Minuta emisije Podravska periska u programu Podravskog radija, koje su iza nas, posvetili smo do predsjedniku udruge Kloštranska paleta Ivanu Kančal, koji nas je nedavno napustio. O njegovom slikarskom putu i radu govorio je dugogodišnji tajnik udruge Kloštranska paleta iz Kloštra Podravskog, Mato Zeman. Do idućeg ponedjeljka, lijepi vam pozdravi, do slušanja. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Podravska periska. Čuvarica kulture i umjetnosti.